Biračka mjesta su zatvorena, može se reći da je mirno protekao ovaj izborni dan u Jablanici. Evo, međutim, obilježile su ga neke sitne nepravilnosti, kako je objavila koalicija pod lupom. To je bilo, dakle, porodično glasanje, zloupotreba pomoći u glasanju i glasanje bez provjere propisanih identifikacijskih dokumenata. Kažimo, i na ovim izborima pravo glasa u Jablanici imalo je 8828 birača. Izborni dan uvijek je neka nada u bolje sutra, neki optimizam, a evo šta su kazali građani danas o izbornom danu u Jablanici, slušamo u nastavku. Očekivanja su uvijek prema boljem, a šta će donijeti vrijeme, to ne znam. Svaki dan se teži onome što je bolje, jel tako? Pa i mi očekujemo da će biti nešto bolje. Teško nam je vrijeme. Mojoj Jablanci treba pomoći. Očekujemo bolje. Pa da vam kažem, očekujemo promjene na bolje, normalno. Sad koji svaki građanin. Sad, šta će biti, Bog zna. Stav je očekivo isto koji prošli put. Isto, nema mijenjanja. Pa ja očekujem da će poslije na ovih izbora, da će na građani općine Jablanica konačno očekivati bolji standard života i bolji standard življenja. Ništa novo ne očekuje, ništa. Izlazim tek da obavim svoju građansku dužnost, a ništa ne očekujem. Eto. Građani su danas mogli birati između pet stranačkih lista i čak 10 nezavisnih kandidata, kao i za dva kandidata se moglo glasati za općinskog načelnika, aktuelnog načelnika općine Jablanica, Damira Šabanovića, koji dolazi ispred SDP-a, i Emira Muratovića ispred Stranke demokratske akcije. Evo kakva su njihova očekivanja. Što se mene tiče, to je jasno. Ne bi se kandidovao da ne očekujem pobjedu, a naravno građani će odlučiti. Moja očekivanja lično jesu da će ja kao kandidat Stranke demokratske akcije odnijeti pobjedu u Jablanici i da će Stranka demokratske akcije za općinsko vijeće osvojiti ili isti broj mandata ili veći broj mandata. Kogod da ostane na vlasti ili preuzme vlast u Jablanici, svakako ga čeka puno posla, velika zadaća nakon strašnih poplava koje su zadesile Jablanicu prije mjesec dana i zbog kojih su ovi izbori na kraju i prolongirani. Kažemo da se radi u Jablanici, radi se na raščišćavanju. Tu je teška mehanizacija, tu su volonteri kao i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Prije nekoliko dana ministar Zukan Helez, ministar odbrane, posjetio je Donju Jablanicu, kazao kako će oružane snage ostati na terenu koliko god to bude trebalo. Također prije nekoliko dana ministar raseljenih i izbjeglih Federacije Bosne i Hercegovine Nerin Dizdar posjetio je lokaciju na kojoj je predviđeno da bude izgrađena zgrada stambena za sve one koji su ostali bez krova nad glavom. Svakako bit će potrebna u budućnosti saradnja između lokalne vlasti, kogod da ona bude, i većih nivoa vlasti, kako bi se na kraju u ovoj opštini dovela situacija na zadovoljavajući nivo, odnosno kako bi se sanirale sve te posljedice strašnog nevremena koje je to nažalost odnijelo i živote, ali evo da se pomogne i uradi nešto za one koji su tu ostali. Za ovo javljanje iz Jablanice toliko.